Dobro jutro, mi smo na raskrižju ulice grada Vukovara i Heinzlove ulice, kao jedna mala sličica iz zagrebačkog prometa. Međutim, ako govorimo o prometu, treba svakako naglasiti da zbog izlijetanja teretnog vozila na autocesti A4 Zagreb-Goričan u smjeru Zagreba, da se vozi uz ograničenje brzine od 80 km na sat. U gradskom prometu počinje lagano ona jutarnja gužva, većih poteškoća na svu sreću nema. Otići ćemo iz Zagreba do Dugog Sela, barem ovako preko informacija, zbog akcije Manje oružja, manje tragedija, koju provodi Ministarstvo unutarnjih poslova. Naime, u središtu Dugog Sela od 9 do 14 sati postavljen je jedan infoštand na kojem kontakt policajci informiraju građane o navedenoj akciji i o tome kako sigurno predati oružje i eksplozivne naprave. Ovom akcijom svi građani mogu predati svoje, dragovoljno predati zabranjeno i dozvoljeno oružje, streljivo i eksplozivna sredstva koja možda neovlašteno posjeduju i mogu to učiniti u svojoj nadležnoj policijskoj postaji. Inače, svjetski je dan romskog jezika, zbog toga će se održati jedna svečana sjednica na Filozofskom fakultetu danas u podne, a od prigodnog programa iz grada možemo izdvojiti jedan detalj iz gradske knjižnice u Sesvetama. Program nosi ime Ašunen o Romano Lafi, odnosno neka se čuje romska riječ, i početak je u 18 sati. Inače, na Filozofskom fakultetu u podne, nisam spomenula, prvi puta će biti održano predavanje na romskom jeziku. Na području nekoliko županija, između ostalog Osječko-baranjske, Požeško-slavonske, Brodsko-posavske, Sisačko-moslavačke, Bjelovarsko-bilogorske i Zagrebačke županije, ovih dana moglo bi se dogoditi probijanje zvučnog zida. Nije ništa neuobičajeno, nemojte se prestrašiti. Od 10 do 16 sati svakoga dana Hrvatsko ratno zrakoplovstvo ima svoje redovne letačke aktivnosti, pa ako se to i dogodi, nemojte se iznenaditi. Još jedan mali kratak detalj za kraj. Na današnji dan prije 107 godina, 1907. godine, Zagreb je dobio električnu javnu rasvjetu. To obilježavamo na ovaj dan, na peti dan studenog. Probni rad elektrane je počeo, dakle, na današnji dan te 1907. godine, a onda dva dana kasnije na napon je priključena i cjelokupna izgrađena mreža sa svim potrošačima. A toliko za ovo naše servisno prvo javljanje sa ulice grada Vukovara, odnosno Heinzlove, ovog raskrižja. Odlazimo u samo srce Zagreba, na Trg bana Josipa Jelačića. Ne bismo li najavili nešto slatko, slasno i zdravo? Da, dobra rima. Ja sam nekako drugačije zamislila, kažu svakodnevica nam možda nije baš med i mlijeko, ali puno meda i medenih proizvoda, svega onoga što su vrijedne pčelice, ali i vrijedni pčelari napravili, naći ćete ovih dana na Trgu bana Josipa Jelačića. Naime, Hrvatski pčelarski savez, Zagrebačke pčelarske udruge, Gradski ured za poljoprivredu još jednom su se organizirali i odlučili napraviti 13. po redu dane meda. S nama tajnik Hrvatskog pčelarskog saveza, gospodin Tomislav Gerić, kojim želim dobro jutro. I odmah pitam, kakva je proizvodnja meda ove godine? Vrijeme nam baš ili vama nije išlo na ruku. Prije svega dobro jutro. Naravno, kao što ste sami rekli, ova godina je bila više temeljena na vremenskim neprilikama nego prilikama. Pogotovo što se tiče dijela kontinenta, znači kontinentalnog dijela Hrvatske. Kišno razdoblje u vrijeme glavnih paša doprinijelo je tome da niti jedna od kontinentalni glavni paša poput Bagrema, Lipe, Kestena nije polučilo one rezultate kojima smo se normalno mi kao pčelari nadali. U određenim malim mikroklimatskim džepovima, moj ih tako nazad, tu su prinosi bili u granicama normale, jel? Dok većinom, znači kad se gleda globalno čitava Hrvatska, je smanjenje proizvodnje meda cirka svega na neki 30%, jel? Od očekivanog. Rekli ste sami da je to utjecalo nešto na cijenu, ali da je porasla eventualno cijena za nekoliko kuna. Kako je to utjecalo na kvalitetu meda? Naravno, što se kvalitete tiče, znači to je dokazano da je hrvatski med nadaleko poznan kao kvalitetan med, jel? Znači sortnost meda po čemu je Hrvatska poznata. I ove godine sortnosti kao takva dobra, kvaliteta je isto tako neupitna. Znači, bez obzira što je smanjenje proizvodnje, ono što se proizvelo, znači što su pčele donijele, to je visoke kvalitete kao tako. Vremenske prilike su upravo u tome uvjetovalo da je smanjenje, ali ne u smislu kvalitete. Kvalitete je nadaleko poznata hrvatskih vrsta medova, jel? Vidimo tu i slikom su vidjeli naši gledatelji da stvarno ima puno proizvoda. Koliko ste pčelara uspjeli okupiti ovdje? Nisu svi iz Zagreba i do kada ste ovdje na Trgu bana Jelačića? Znači, manifestacija danas počinje, znači od 5. studenog i traje do 8. znači do subote. Ajmo tako reći, radno vrijeme je od 8 ujutro do 21 sat na večer.
Prema tome tu paleta proizvoda iz svih krajeva Republike Hrvatske, počeo od Slavonije preko Zagreba, znači domaćina, pčelare Zagreba, okolice Zagreba, Zagrebačke županije, Splitsko-dalmatinske, Primorsko-goranske, znači iz svih krajeva Republike Hrvatske, tako da posjetitelji grada Zagreba, građani grada Zagreba mogu stvarno u toj paleti proizvoda sigurno nešto naći za sebe. Ono što mi kao Hrvatski pčelarski savez volimo istaknuti, da je vrlo bitno imati svog pčelara. Kao što imamo liječnike primarne medicine, tako bi bilo dobro da svaki građanin, odnosno svaki posjetitelj grada Zagreba u ove dane može imati svog pčelara kojom se može sa punim povjerenjem obratiti i konzumirati upravo ono što pčele proizvedu. To je ipak najkraći put, znači direktno od košnice do samog kupca. Između njih stoji samo pčelar koji će taj proizvod koji pčele proizvedu staviti u određenu potrebnu ambalažu i uputiti do kupca. Hvala vam gospodine Geriću. Ja bih rekla za kraj onda da je najbolji način zapravo da nađete svog pčelara, da dođete upravo na Trg bana Jelačića do subote, kao što ste mogli čuti, od 8 ujutro pa sve do 21 sat i da nađete nešto slatko, slasno i prije svega zdravo za sebe. Lijep pozdrav, mi ćemo se baciti sad na štandove, čisto da znate.